Dame i gospodo, htio bih vam ispričati par misli, a vezane su uz ove parlamentarne izbore koji nam slijede. Vidjeli ste svi da Plenković želi te izbore u srpnju, a razlog zašto on to želi je u tome što zna da nakon srpnja, odnosno u suštini nakon srpnja, slijedi katastrofa. A katastrofa slijedi zato jer Agrokor neće moći doći do kredita. Naime, jedini koji bi mu eventualno mogli dati kredite su ruske banke, a Plenković je sa Rusima na ratnoj nozi. Znači, Plenković je Rusima sankciju uvodio, provocirao ih je u Saboru. Ja sam ga upozoravao, nemojte to raditi, to vam je štetno, od toga nećete imati koristi, ali on je bahat bio i prgav, kao šta vi Pernar, i treba nastaviti sa sankcijama Rusiji i tako dalje. I sad njegova politička sudbina ovisi o sudbini Agrokora, a sudbina Agrokora ovisi o Rusima. I ja, kad sam pričao sa ruskim veleposlanikom, on mi je dao do znanja da su Rusi ti koji u slučaju Agrokora imaju upper hand, višu ruku, i tu je Plenković, povjerenje Rusa on nema, on ga je izgubio. Međutim, u čemu je trik? Znači, trik je u tome što ako bi se izbori održali u srpnju, Plenković bi kupio još neko vrijeme i kolaps Agrokora bi došao nakon izbora. A ako se razvuče barem do 9. mjeseca, morat će se krenuti u, da tako kažem, lomljenje Agrokora, jer je sustav taj neodrživ. Naime, Plenković zagovara taj isključivo kreditni sustav s centralnom bankom kao mjenjačnicom i on je baziran na kreditima koji se ne mogu vratiti. I zbog toga će taj cijeli Agrokor kao koncern morat propast i bit će otkaza puno. Znači, puno otkaza će biti. I jedini način na koji Plenković može zapravo prikazati vladu kao uspješnom, odnosno da tako kažem kupiti vrijeme, je da izbore održi što prije. Znači, Plenković ovog trena vodi utrku sa vremenom i jedini način da ga se, da tako kažem, zezne je da se izbori održe kasnije, znači barem u 9. mjesecu, i zbog toga ću ja osobno biti protiv toga da se Sabor raspusti sada u 6. 7. mjesecu, jer hoću da se pokaže da je car gol, da ta rješenja koja HDZ ima, da to nisu trajna rješenja, da se to sve svodi na da kao kad vodoinstalater popravi nešto, ne u smislu da popravi za trajno, nego dok on ne ode, a kad ode onda opet sve curi. Znači, takva rješenja vam nudi i HDZ. To nisu trajna rješenja, to nisu održiva rješenja, to je jednostavno u suštinskom smislu prodaja magle. I te šarlatane i prodavače magle iz HDZ-a treba raskrinkati. I zato kažem, treba pričekati slom Agrokora, treba pričekati otkaz i otpuštanja koji su neizbježni, znači, sa ovom HDZ-ovom politikom, i onda će se pokazati da onaj Ramljak kojeg je Plenković instalirao, jedan običan šarlatan koji ništa u biti ne može tu napraviti, i da je Plenković kao takav zapravo pričao kao da će dati neko rješenje, da će on nešto napraviti, a u biti ništa od toga nije napravio. Znači, Plenković rješenja nema. I on nije nikakav vođa, on nije nikakav lider, on nije nikakav stručnjak, i ni onaj Marić kojeg on ima u vladi isto nije nikakav stručnjak. To su vam stručnjaci za ucjene, stručnjaci za potkupljivanje, stručnjaci za preslagivanje, stručnjaci za prepisivanje, stručnjaci za izvlačenje novca, ali ne u smislu iz fondova pa u džepove građana, nego crnog novca. Znači, to su ljudi koji se, znači, normalan premijer bi se bavio kako će zemlju ekonomski oporaviti, a Plenković on samo grunta kako će koga preslagat, kako će ucijeniti, kako će potkupiti i tako dalje. Ali toj politici je došao kraj. Znači, građani su vidjeli da HDZ nema ekonomskih rješenja za našu zemlju, a zašto ih nema? Pa to je ono što je već i Einstein davno rekao, da oni koji su doveli društvo u probleme nisu ti koji ih mogu izvući. Znači, ne može ona politika koja je društvo dovela u probleme, pa ne može ta politika društvo izvući iz problema. To je elementarna
kako bi to rekao, elementarna pamet zdrava. I zato je bitno da se, kažem, to njegovo šarlatanstvo, te njegove, kako bi ih ja nazvao, lažna neka rješenja koje u biti to nisu, da se ona razotkriju, da svi građani vide zapravo kamo Plenković vodi Hrvatsku, u kojem smjeru i na kraju krajeva da okrenu leđa tom i takvom Plenkovićevom HDZ-u. Eto, dragi građani, hvala vam puno. Živjeli!